Kako to biva u našoj zemlji, politika u sve miješa svoje prste. Tako je i sa sucima Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Od 9 sudaca, čak 6 biraju entitetski parlamenti. Najčešće se izaberu osobe koje su do trenutka izbora imali visoke dužnosti u određenim političkim strankama. 9 ustavnih sudaca Bosne i Hercegovine koji čine vrh pravosudnog sustava jedne zemlje na ovom položaju mogu ostati do svoje 70. godine života. Skoro doživotan mandat na utjecajnom i dobro plaćenom mjestu, posao i snova. A do njega i nije teško doći. U BiH pokazuje praksa, teže je dobiti mjesto savjetnika ili sudca na nekoj od nižih razina nego postati sudac ovoga suda. Po ustavu sudci i najviše pravosudne institucije trebaju biti iskusni pravnici visokog moralnog ugleda. Jasni kriteriji nisu definirani. I tu se pravosudna priča i završava, ali za neke ona politička. Mi imamo ljude, bez obzira na starosnu dob, koji nisu na pozicije Ustavnog suda došli kao vrhunske sudije sa velikim životnim iskustvom u sudskoj praksi. Nego su najčešće, sa rijetkim izuzetcima kojima svaka čast, u zadnje vrijeme mi imamo političke dužnosnike. Očiti primjer kako iz parlamenta preče Ustavni sud je Seada Palavrić. Do 2005. godine bila je zastupnica SDA u parlamentu 6 godina. Sudac Krstan Simić bio je potpredsjednik SNSD-a koji osim političke pozadine imao i onu pravnu. Zastupaju u Hagu među ostalim Biljanu Plavšić koja je osuđena za ratne zločine. Nekadašnji ministar pravosuđa Mato Tadić bio je u redovima HDZ. To po mene ne bi trebao biti ključni problem ukoliko se uistinu radi o osobama koje ispunjavaju kriterije koje sam malo prije rekao. Visoke profesionalne, moralne, etičke i tako dalje. Što mislite da je problem ako je neko bio u parlamentu? Ne mislim da to je jedno časno mjesto, ja mislim da bi u parlamentu trebalo biti takvi. Sudije Ustavnog suda ne bi trebale biti osobe koje na bilo koji način imaju bilo kakvu političku konotaciju, karakteristiku. Mislim da bi država Bosne i Hercegovine, vjerujem da će naša demokratija koja, vjerujem, napreduje u Bosni i Hercegovini ići u tom pravcu. Ukoliko bude išla u suprotnom pravcu, onda to nije dobro za zemlju. Jer vjerovatno političke partije i dalje imaju ambicije prema tim ljudima i pozivaju se na njihovo članstvo i neku solidarnost nekadašnju i tako dalje. I mislim da nama trebaju ljudi koji barem unazad nekoliko godina su politički apstinirali. No ne treba zaboraviti da većinu sudaca biraju zastupnici, i to liječnici, inženjeri i ljudi drugih zanimanja, a nikako struka, i da neke od trenutačnih sudaca, nekad politički obojenih osoba, upravo politika je lansirala u najvišu pravosudnu instituciju.